očekivano ponudio najlakšu predstavu. Kakva je ovo nevjerojatna reprezentacija i važan svaki ovaj pobjeda. Tribinama je vjerojatno da će se kroz ovo tribinama čuti pokoj povijek i podrška. Čuti do još sve skupine, ali sve jedno i oni su završili krenite. Veličanstvena atmosfera ovdje u Budimpešti, nikad nije vidjelo u vaterpolo svijetu. Zašto? Jer je ovo prekrasni bazen, utakmica dviju vječitih rivala, kako bi se moglo reći u žargonu. Dvije reprezentacije koje su pisale povijest i pisat će još dugo. Očekujem Hrvatsku najboljem svijetu. Razgovarali smo sa Tuckom, razgovarali smo neposredno utakmice sa igračima. Da odigraju jednu lijeku, naravno da velika zasluga jedin po djeskom treneru Peri Kuterovcu. Luka Lončar na poziciji naše kleće. Evo ga, 5 sekundi igre, ko bi drugi rešenje, evo Luke Lončar. Izbacio Gor Nać kod mađarske reprezentacije. Vrlo lijepo, koncentrirano zrat. I pokušaj tamo Mankerca, nije prošlo, međutim nastavlja se napad Varga. Varga i Branibijač. Evo još jednom ove krasne akcije, ponovno ta čarobna, čarobna ruka. Kontra 605, opet kontra 605. Idemo prva linija do prednost. Evo Zalankija, Zalanki Bija. Ili da se sada. Bravo Ivica, bravo Ivica. Ivica Matić, Joke, zelo go. Marko Macaj. Sukno, Lončar, Vitko Tači, nema priliku da se počne kresiti. Općani malo jako statično igra. Sada na drugoj vatnici Sukno i Brana Lopki, drugi hrvatski napad u drugoj dionici za pokušaj proplivavanja. Donov sada zabija. Igraju samo na to da dođe Čar jednom zaradio kraj. Maše Sukno, ide na Bušlju, Buš sada. Nisu tu. Dorok tamo iskače, nema gola, nema gola, išli su. Garcia, istek napada, ide Lisandro na šut, ide. Xavi Garcia, Xavi Garcia. Dobri. Sukno, Garcia, Garcia, vratnica. Steve Vukićević, opet dodatno dodavanje. Joković neće lopta u gol. Dobro, tamo iskače Sukno, Mankerc, Mankerc, Mankerc zabio. Garcia mora ići na šut, Garcia! Od bloka! Polini prolazi! Joke! Drugu stranu, Buljubašić i nije prošlo. Natrag Meze, javo šutiti. Šutiće Polunio Meze, Lončar, Nać brani. Evo, niče na brži. Sukno, Sukno, Sukno! Čavaju blokom otvoriti prostor, jedan za druga Šetka i opet vratnica. Dorot tamo traži iskakanje, Vamoš, Šetka malo kasnije, evo Vamoša. I Lončar ne može dići glavu iznad vode, ali Sandro Sukno! Skaj, 40 sekundi do kraja, plus 2 za Hrvatsku. Ma mi smo svjetski prvenci! Kontra 5 grana za Hrvatsku! Mi smo svjetski prvenci! Mrežu zatresao za kraj, pa kako god bilo da bilo, 8-6, 9-6, nama.
Skupili su se dolje i brojku Jošana utakmicu na poziv svoje mađarskog kolege, predvodnim sportskom Bobčan, reprezentacija nikoga ne osvojili. I Pjetović, a i Mitrović, koji ipak manje to je u Barceloni, to na prvo mjesto njihovoj skupini, što je značilo odlazak u drugi dio, još dvije banalno vode priče, je li to dovoljno dobro, odnosno koliko su oni čak su nam otvorili jedan dio svojeg time, onom jednom, a to i olimpijski pobjednik je i svjetski prvak, Jokvija Garciju, jer stvarno igra za Hrvatsku kao da je u njoj rođen. Bravo mladići, još jednom, ništa drugo se tu nema dodati, ovo prekrasno izgleda. Mladići, samo uživajte, ovo je vaš trenutak pojedinačni. Ne, to je trofej. Očekivali smo nešto malo i veće. Ono tamo je bilo najveći osmijeh gore na pobjedničkom postu.